Dobra večer, dobrodošli u Dnevnik. U nastavku možete gledati. SDA se sama izbacila iz vlasti. Budite konstruktivna oporba, poručio za naš program dopredsjedatelj Zastupničkog doma Federalnog parlamenta Mladen Bošković. Prije nekoliko dana u Federaciji započela primjena zakona o kontroli i ograničenoj uporabi duhana. Provjerili smo pridržavaju li se građani i ugostitelji novih mjera. Široki Brijeg muku muči s prometnim gužvama koje uzrokuju brojne probleme. Koja su rješenja? Tenisač iz Hrvatske Duja Ajduković pobjednik je ITF teniskog turnira u Kiseljaku s nagradnim fondom od 25.000 dolara. Potpredsjednik Federacije Refik Lendo zaprijetio je ovih dana kako će podnijeti kaznenu prijavu protiv predsjednice Federacije Lidije Bradara i potpredsjednika Igora Stojanovića, navodeći kako nelegalno koriste svoj pečat. Komentirao je to u povodu odluke kojom nije pozvan na radni sastanak parlamentarne većine oba doma parlamenta Federacije. Ove navode za naš program komentirao je Mladen Bošković, dopredsjedatelj Zastupničkog doma Federalnog parlamenta. Sastanak je bio, kao što ste vi sami rekli, parlamentarne većine. Ja osobno sam protiv bilo kakve zlouporabe i ne podržajem ni jednu zlouporabu da se dogodi u Bosni i Hercegovini. Ali sam zato da razgovaramo i da se dogovaramo. Svaki razgovor je dogovor koji rezultira nekim rješenjem ili boljitkom za federaciju, odnosno za Bosnu i Hercegovinu, ja mislim, koji nije uperen protiv Bosne i Hercegovine, da treba i da može koristiti svim narodima i građanima koji žive u Bosni i Hercegovini. A za gospodina Lendo mogu samo reći, ukoliko misli da to ima nekakvih odlike za kazneno djelo, nek to i uradi. Ja inače pozivam svakoga ko misli da je nešto urađeno mimo zakona i mimo ustava ove zemlje, da ima pravo da pokrene kaznenu prijavu. Ali već kad smo na ovoj temi, ono što je jako važno, hajmo izići iz tih rovova zarobljenosti i da iziđemo u rovove, da razmišljamo kako i na koji način da izgradimo ili da gradimo Bosnu i Hercegovinu koja će biti na zadovoljstvo svih naroda i svih građana, koji ćemo svi biti jednakopravni, ali ne samo na papiru, već ćemo biti ravnopravni u stvarnom životu. Ja iskreno mogu reći da mogu svoje osobno žaljenje izraziti zašto nema SDA u vlasti. Ali oni su sami sebe izbacili iz vlasti. Njih niko nije izbacio iz vlasti i sada svoje frustracije i svoje nezadovoljstvo ne trebaju iskazivati na ovaj način. Moj bi nekako razmišljanje bilo, budite konstruktivna oporba. Trenutnu vlast i trenutnu parlamentarnu većinu, pod navodne znake, tjerajte da budu bolji no što je bilo u prošle 4, odnosno 8 godina. Nedavna posjet predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika Rusiji još je jedan od pokazatelja tko su u Bosni i Hercegovini zagovaratelji i promicatelji europskih vrijednosti. Što se čini kako bi se put BiH ka Europskoj uniji ubrzao, odnosno usporio, provjerio je kolega Dejan Perić. Milorad Dodik ide na noge Vladimiru Putinu, od kojeg se ogradio cijeli zapadni svijet, a bivša ministrica vanjskih poslova BiH Bisera Turković ugostila je predstavnike Irana u trenutku dok se cijeli civilizirani svijet ogradio od nasilja i gušenja ljudskih prava u toj zemlji. Navedeni primjeri nedvosmisleno potvrđuju kako su Hrvati jedini zagovaratelji i promicatelji istinskih europskih vrijednosti. Godinama unazad, znači možemo govoriti o 30 godina od uspostave, odnosno od cijepljenja Bosne i Hercegovine od Savezne Republike Jugoslavije, može se reći da su jedino Hrvati konstantno na tom putu
Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji i najagilniji i najglasniji na tom putu također i sva njihova, ako se samo sjetimo i u toku rata i u fazi rata kada su pripremani brojni mirovni sporazumi, jedino je hrvatska strana potpisala sve međunarodne sporazume, odnosno sve mirovne sporazume koji su bili ponuđeni. Odlaskom u Rusiju Dodik je zasigurno želio poslati određenu poruku. On mora nekako kazati taj utjecaj na međunarodnoj politici, odnosno da ima prijatelje u vanjsko-političkim odnosima. S druge strane, i Ruskoj federaciji puno znači, odnosno barem na toj simboličkoj razini, pogotovo evo sa stajališta sada kada su u toj fazi agresije na Ukrajinu, da imaju prijatelje, pogotovo evo ja mislim da je puno, da im je nekakav simbolika i kao prkos prema Zapadu, da je evo dio jedne države koja je na pragu Europe, odnosno Europske unije, da u njoj imaju svoje saveznike. Kada je riječ o euroatlantskim integracijama, stav nove BH diplomacije sasvim je jasan. Jako je važno da Bosna i Hercegovina slijedi zakonski okvir, odluke koje smo donijeli na institucijama Bosne i Hercegovine i da to bude okvir djelovanja ne samo unutar Vijeća ministara, nego svih institucija Bosne i Hercegovine. Vjerujemo da je naše mjesto, jednom kada se stvore uvjeti, to još jednom podcrtavam, da budemo u zajednici u prvom redu zemalja Europske unije, a onda i Sjevernoatlantskog saveza. Ali opet kažem, to će biti naša unutarnja interna odluka. I novi ministar vanjskih poslova, gospodin Konaković, nekako pokazuje da se mijenjaju smjernice, da je u stvari ne samo da se mijenjaju, nego je da je potpuno suprotno, krenuo je sa svojom politikom približavanja Zapadu. Evo, i do prije neki dan smo imali tu gostovanje u Bosni i Hercegovini Jadransko-Jonske inicijative i to aktivno učešće u toj inicijativi koja je evropska inicijativa je jako bitno i mislim da je ovo jedan dobar smjer u kojem ide gospodin Konaković pa i nova vlada. Od podnošenja zahtjeva za članstvo u Europskoj uniji, preko organizacije znanstvenih skupova s međunarodnim sudjelovanjem, pa sve do lobiranja u institucijama Europske unije za usmjeravanje pozornosti prema BiH i njezinim specifičnostima, hrvatska se politička i akademska zajednica u BiH do sada u više navrata pokazala kao najiskreniji zagovaratelj evropskog i euroatlantskog puta Bosne i Hercegovine. Prije nekoliko dana u Federaciji je započela primjena zakona o kontroli i ograničenoj uporabi duhana, duhanskih i ostalih proizvoda za pušenje. Koliko se građani, ali i ugostitelji pridržavaju novih mjera, provjerila je naša Ana Pujić. Budući da u prvoj godini primjene zakona neće biti izricanja kazni, predstoji period prilagodbe u trajanju od 6 mjeseci. Stoga je otvorena mogućnost da će nekad vlasnici ugostiteljskih objekata u procesu prilagodbe moći gostima progledati kroz prste, a poneki objekti i do sada su imali poseban odjeljak za nepušače. Pa evo, reakcije su već pozitivne, većinom su pozitivne. U smislu znači da se ljudi pridržavaju svih ti nekih pravila, vrlo su i upućeni, tako da ne vjerujem da će biti neki većih problema. Čak što više odobravamo i mi kao i ugostiteljski ovaj objekat i sve to. Inače ovaj dio je ovdje baš za nepušače, tako da je to i odvojeno sa tim nekim, kako bi se rekli, tim uslovima što treba da ispunjava jedan objekat. Gušt zapaliti uz kavu mogao bi uskoro pasti u zaborav. Za neke navike sada će se morati platiti novčane kazne koje nisu male, a kreću se od 2000 do 5000 maraka za pravna lica, od 300 do 1000 maraka za odgovorna lica, te od 500 do 1500 maraka za vlasnike i korisnike mjesta gdje je pušenje zabranjeno, a kazna za fizička lica je 100 konvertibilnih maraka. Pa vjerovatno će to ostati i dalje, tako da možda će to samo se malo umanjiti, ali vjerovatno će taj naš neki taj običaj uvijek preživjeti najvjerovatnije. Pa nek se pridržavaju, nema druge sad. Šta reći? Ako uhvate, znači nek plate. Neke ugostitelje brine kako bi primjena ovoga zakona mogla odvući goste. Pa ja mislim da odvlači, pošto je u mene viši broj gostiju pušača, 80%. Pa tako, morat ćemo se prilagoditi zakonu.
kako budemo obavješteni, tako ćemo i sprovesti. U objektu u kojemu se isključivo poslužuje piće, vlasnik odnosno korisnik objekta može prostor za posluživanje odrediti pušačkim prostorom, o čemu u tom prostoru mora biti istaknuta oznaka o dozvoli pušenja. Tako sam čuo da se može proglasiti kao pušački kafić sa određenim ovim oznakama, pošto se ne služi hrana u kafiću, onda bi ja proglasio kao pušač. Što se mene tiče, ako bude dozvoljeno i omogućeno. Građanstvo je već upoznato s primjenom zakona, većina njih podržava ovakvu odluku. Pa ja podržavam. Mislim da je to krajnje vrijeme da se uvede. Bilo bi dobro kad bi se to moglo sprovesti, kad bi počeli s tim kaznama o kojima se priča već. Pošto sam pušač, meni ne odgovara, ali dobro poštujem. Poštujem to, jer ipak nepušači više stradaju nego pušači. Pa, dobre stvari. Hoćete se vi toga pridržavati? Pa, vjerovatno, da. Ali ne puši. Pa, trebalo je davno zanijeti. Čula sam. Što mislite o tome? Pa, sasvim okej. Mislite da se građani toga pridržavati? Pa, vjerujem da hoće, mislim. A vi? Ja, pa, hoću. Kako i ugostitelji kažu, ljeto će već nekako izgurati, jer na terasama zabrana ne vrijedi. No za zimu prilagodba na ovaj zakon će vjerojatno biti teža. Sveučilišna klinička bolnica Mostar nastavlja razvijati uspješnu suradnju sa susjednim bolnicama na prijemu i liječenju hitnih bolesnika. O toj, ali i temi nove zgrade pedijatrije, za naš dnevnik govorio je ravnatelj Ante Kvesić. U Sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar nastavljeno je sklapanje ugovora sa susjednim bolnicama o prijemu i liječenju hitnih pacijenata. Ravnatelj SKB-a Mostar Ante Kvesić ističe da je ovo odlična suradnja i da je treba nastaviti širiti, a dodao i kako su i ove godine potpisani sporazumi sa Hercegovačko-neretvanskom županijom, Zapadno-hercegovačkom i Herceg-bosanskom županijom. Mi svake godine s njima ponovno potpisujem ugovor gdje se mi borimo da malo na više daju, oni se bore da daju malo manje, ali sve u svemu to funkcionira. Dakle, mi imamo od sada, od petka, od zadnjeg upravnog, imamo potpisan ugovor sa Zapadno-Hercegovačkom, Herceg-Bosanskom, od prije smo imali prije par mjeseci sa ovom županijom ovdje i bolnica radi, recimo, normalno. Radovi na novoj zgradi klinike za dječje bolesti Sveučilišne kliničke bolnice Mostar privode se kraju, a ravnatelj Mostarske bolnice najavio je kako će novi pedijatrijski odjel svoje vrata otvoriti krajem ljeta ili početkom jeseni. Evo, nakon 8 godina borbe, pedijatrija je došla do finala. Gore su postavljeni podovi, sanitarije, vrata. Dakle, građevinski radovi su 95% gotovi. Ono što mi još moramo napraviti je, mi imamo na koridoru koji ćemo prolaziti dolje našu ljekarnu centralnu, pa moramo napraviti nju dić kat iznad. I to je sve, ono što je najvažnije, da smo financijsku konstrukciju zatvorili. Mi smo dobili od vlade federacije 7 miliona za završetak i to nam se taman poklopilo sa građevinskim radovima. Od vlade ove županije smo dobili onaj kredit od 7 miliona i to nam sad ide, zatvara nam novu opremu. Tako da ćemo mi krajem ljeta, početkom jeseni imati novu opremljenu pedijatriju spremnu za posao. U cilju poticanja zdravstva u Bosni i Hercegovini, Vlada Republike Hrvatske ove će godine Sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar donirati 10 milijuna eura. Srećom je Vlada Republike Hrvatske prepoznala ozbiljnost situacije ovdje. Dakle, nama je to jedini novac kojim nabavljamo potrošni materijal za bolnicu. Jer od onog sveg što uberemo od zavoda, nama fali još jedno 1,5 milijuna maraka za potpune doprinose i plaće. Mi smo, nažalost, ali evo ja se nadam da će to ova vlada ispraviti, prošle godine izbačeni iz proračuna, to je ona bila velika stavka, ja se nadam da će se to vratiti nazad. Sad uistinu preživljavamo zahvaljujući toj donaciji iz Republike Hrvatske. Na kraju razgovora ravnatelj Kvesić istaknuo kako su i ove godine organizirali međunarodni simpozij dječje kirurgije i urologije koji je i ove godine okupio eminentne stručnjake iz svih dijelova Europe.
Vrlo jako gospodarstvo, visoka stopa zaposlenosti, dobar standard. U odnosu na ostatak države ono je čime se između ostalog može pohvaliti grad Široki Brijeg. No jedan od gorućih problema središta županije Zapadno-Hercegovačke je nedostatak parkinga te prometna gužva, koja nerijetko stvara i velike probleme. Goran Kutle. Ako želite radnim danima proći kroz Široki Brijeg u određenim dijelovima dana, morate se naoružati strpljenjem zbog poprilično usporenog prometa, koji se najviše ogleda u poslijepodnevnim satima kada se najveći broj ljudi vraća s posla. Stanje zna biti još gore ako se u isto vrijeme održava sućut u gradskoj mrtvačnici, koja je blizu magistralne ceste, ili ako se dogodi bilo kakva nepredviđena situacija. Zanimljivo je kako Županija Zapadno-Hercegovačka bilježi najveći broj registriranih vozila u cijeloj federaciji, a Široki Brijeg kao njezino županijsko središte i mjesto sa najvećim brojem stanovnika bilježi i najveći broj vozila. Službeni podaci govore kako Široki Brijeg trenutno ima oko 14.000 registriranih vozila. A s obzirom na rast broja registriranih vozila, rast stanovništva u gradskom području, geografski položaj, ali mora se priznati i loše navike u prometu samih Širokobriježana, sve može dodatno eskalirati u idućim godinama, čega su svjesni u gradskoj upravi. Mi smo na tranzitnom putu koji je najfrekventniji, kažu, u ovoj regiji. Mostar-Split, to je najfrekventnija dionica magistralnog puta u regiji. I sve to daje doprinos toj gužvi. I naš geografski taj položaj između ovih brda ne dozvoljava jednostavna nekakva rješenja. Gužvi pogoduje i nedostatak parkinga u užem središtu grada, kroz koje većim dijelom prolazi jednosmjerna ulica. Stoga se razmišlja o izmještanju glavnih institucija na druge lokacije, korigiranju postojećih prometnica, rušenju pojedinih privatnih objekata, ali i uvođenju aparata za naplatu parkinga. Mi imamo prostora, parking prostora u sklopu duhanske stanice, ali je prazan. Ljudi, naše navike da moramo doći gdje smo pošli blizu vrata, takve su kakve jesu i to je relativno blizu, ali ne funkcionira. Osim uređenja kompleksnog prostora oko stare duhanske stanice, priprema se i projekt gradnje podzemne garaže i parkinga u samu zgradu gradske uprave. Uskoro bi se trebao potpuno urediti postojeći parking prostor ispod hotela i robne kuće, a Kraljević navodi kako sa suradnicima uvelike razgovara o lokalitetu Vrace, koje bi u budućnosti gradu na rijeci Lištici trebalo dati novi urbani štih. Čak sam s nekim potencijalnim investitorima razgovarao i danas evo na tu temu da uđemo u Vrace i rješavamo imovinsko-pravne odnose, da bi za početak neko privremeno rješenje, da ćemo kupiti 1000-2000 kvadrata ili zemlje privatne i poravnati i napraviti parking usred grada. Većina Širokobriježana svjesna problema, neki od njih imaju i određene prijedloge. Treba zaobilaznicu napraviti. Ovdje ovo zaokraje gori i krunna strana to je na gori. Nema ljudi, samo ima kola, ništa drugo. Ja kažem, to bi trebalo malo raščistiti da malo ljudi mogu pješačku zonu napraviti. Pa možda neki savjet, prijedlog da se napravi u Duvanjskoj malo veći parking kako bi se ovo ovdje područje rasteretilo. Očekivanja su velika i od buduće brze ceste Mostar-Široki Brijeg, Rude granica RH, no gradonačelnik smatra kako bi ona samo djelomično rasteretila promet u gradu, a s federalnog proračuna osigurana su sredstva za cestu Mokro-Belušine Trn, koja bi se trebala graditi do kraja godine. Kraljević se nada izgradnji ceste koja bi povezala naselja Knešpolje, Uzariće, Mokro i Privalj. To bi cesta trebala biti ovog ranga, možda magistralnog, ona bi ide otprilike paralelno sa ovom Trnskom. I sad kad bi se to one povezale, te dvije ceste na nekoliko mjesta, one su već skoro praktično povezane. Ako stvari budu išle kako i blizu kako sad idu, da će crkva jednog dana biti u nekom središtu Širokog Brijega. Za sve navedeno potrebno je osigurati i nemala financijska sredstva, što bi uz neriješene imovinsko-pravne odnose na pojedinim lokacijama moglo predstavljati najveći izazov. Igrom da te upoznam. Naziv je prve smotre folklora održane sinoć u Kreševu. Gosti kreševskim folklorašima koji djeluju pri tamošnjoj podružnici Hrvatskog kulturnog društva Napredak bila su brojna društva.
Prva smotra folklora u Kreševu pod nazivom Igrom da te upoznam okupila je brojne ljubitelje folklora i tradicije. Ukupno 11 kulturno-umjetničkih društava iz različitih gradova Srednje Bosne od Kreševa, Kiseljaka, Fojnice, Viteza do Travnika, a nastupila su i društva iz Zenice i Vojkovića. Prva smotra, nadam se da će ovo prerasti u tradiciju, da ćemo do godine se opet vidjeti u Kreševu, u uistinu jednom lijepom ambijentu kao što je bio večeras, jedan šarolog, spertar kulturnih običaja gdje su se društva predstavila sa svim onim što kroz godinu rade, tradiciju koju njeguju i identitet koju čuvaju. Mi smo tako i očekivali, ova starija folklorna skupina naša, uglavnom je ona sve poduzela. Ja sam tu naravno bio na usluzi, drago mi je što smo se preselili u našu dvoranu. Oduševljeni smo sa susjedima, prvi put ih vidimo u pravom izdanju, nadam se da će dogodne biti još bolje. Raznolikost igara i pjesama kao i narodnih nošnji naroda Bosne i Hercegovine koja se mogla vidjeti u nastupima društava pozdravljena je od kreševske publike. Vjerujte da svako društvo živi za nastup i svi članovi žive za nastup gdje god da on bio. Kreševo je jedan grad koji ili općina, evo, i Varošica koja baštini toliko mnogo tradicijske kulture, toliko mnogo spomenika materijalne, nematerijalne baštine da zaista zavrijeđuje imati jednu ovakvu smotru i jednu ovakvu manifestaciju na kojoj će se pokazati ta tradicijska kultura, pa ne samo Kreševa, nego evo i okolnih gradova, mjesta, svih tih nekih mikrosredina koja su na neki način povezana sa ovim mjestom. Vama smo zadovoljni i prema publicinoj reakciji mislimo da su i oni zadovoljni, dobili smo dosta komplimenata i dosta pohvala. Smotra u Kreševu je održana na poticaj starije folklorne skupine koja djeluje pri tamošnjem napretku, koja ove godine slavi 5 godina postojanja pod vodstvom Vlade Lalića. Ovoga puta su se predstavili spletom narodnih kola. Tenisač iz Hrvatske Duja Ajduković pobjednik je ITF teniskog turnira u Kiseljaku s nagradnim fondom od 25.000 dolara. U finalu Juicy Kiseljak Opena hrvatski tenisač je s 2-0 pobjedio Brazilca Pedra Boscardina Diasa. Bilo je 6-2 i 7-5. Pa ja sam prvi put u Kiseljaku ove godine i organizacija je nevjerojatna. Stvarno su se potrudili od početka do kraja. Sa svačim. I baš sam im zahvalan na tome jer ovo se ne viđa često na ovakvoj razini turnira. A već si osvojio turnire u Splitu, Dubrovniku, također serija ITF. Kako si zadovoljan dosadašnjim sezonom? Pa nadam se da je to što se tiče od mene, od ITF-ova. Nisam dugo bio na ovoj razini, inače sam igrao više challengere. Imao sam jednu ozljedu pa drugu. Sad sam se vratio. Odigrao sam 3-4 turnira na ovoj razini. Idem dalje. Želim reći da sam uistinu sretan što se nalazimo u malom gradu u srcu Bosne i Hercegovine, a za ovaj mali grad danas zna i ovih dana zapravo, pa i proteklih godina, cijela Europa pa i svijet. Svjedoci smo da su ovdje natjecatelji iz cijeloga svijeta, što ovaj događaj čini veličanstvenim. Želim reći, obitelj Biletić je prije 24 godine počela sanjati svoj san. Malo pomalo ljudi diljem svijeta su počeli sanjati njihov san i uz želju da ga dosegnu. Evo, jedan pozitivan primjer iz Bosne i Hercegovine za cijeli svijet. Iskrene čestitke i organizatorima, a čvrsto vjerujem da će ministarstvo i dalje davati potporu za ovaj europski i svjetski događaj. Sinoć je uspješno završeno 4. izdanje utrke Sara 5K. Pobjednici su najbolji BH atletičari Uroš Gutić i Alma Hrnjić, koji su i prošle godine iz Kiseljaka odnijeli titulu najboljih trkača. Imamo preko 400 učesnika trke, ovo je fenomenalno. Dolaze diljem BiH iz 6 država još regiona. Ljudi se ponovo vraćaju u Sarpe. Pa vidite, jedan moj prijatelj, jako popularni trkač, mi je neki dan rekao, nazvao me i rekao mi: Marko, ja kome dođem ponovo na trku, znaj da je dobra trka. Tako da je to najbolji mogući kompliment. S obzirom da je bio samo Ante, lakše nego prošle godine. Mislim, Ante je dobar trkač, ali nije bilo još. Prošle godine su bili Jemir, Jalija i Galeb.
Tako da je ove godine bio samo lakša konkurencija, ali ipak Ante bio dobar, ali nije bilo ostalih trkača. Prezadovoljan mislim ja i Uroš koji je stvarno vrh BH atletike, smo od prvog metra krenuli skupa, kontrolirali trku, realno je puno kvalitetniji, tako da nisam očekivao da će ga pobijeti, ali do zadnjih 100 metara smo skupa išli, tu je on isfiniširao, ali cijelo vrijeme smo se dobro osjećali i jedan drugog podržavali i čestitam ovom prilikom. Trka je bila stvarno odlična, organizacija je bila perfektna ove godine i vrijeme bilo puno bolje nego prošle, tako da svaka čast na organizaciji. Hvala na pozornosti, poštovani gledatelji. Ugodan ostatak večeri i doviđenja.